što liječnici mogu naučiti iz istoličko-dijastoličkog omjera. U većini liječničkih ordinacija, vitalni znakovi pacijenta će se uzeti prije nego liječnik uđe u sobu za preglede. Jedno od očitavanja koje će se zabilježiti je pacijentov krvni tlak, koji se izražava kao istolni postotak iznad dijastoličke brzine. Sistoličko dijastolni omjer govori liječniku koliko se pritiska na arterije kada se srce kontrahira i opušta. Visoki krvni tlak je samo po sebi potencijalno opasno stanje, ali sistoličko dijastolni omjer također može upozoriti liječnika da pacijent može imati problema sa srcem, bubrezima ili cirkulacijskim sustavom. Nenormalno niza krvni tlak može biti simptom dehidracije, unutarnje krvarenja, određenih upalnih bolesti ili bolesti srca. Otkuca i srca sastoji se od dvije odvojene radnje. Srce se raskida, tjerajući krvi i srca tako da može cirkulirati kroz tijelo. Ovo je istolička faza. Nakon kontrakcije, srce se opušta kako bi omogućilo da krv uđe u njezine komore. Opuštena faza je poznata kao diastolička faza. Kada analizirate krvni tlak pacijenta, liječnik će pregledati svaki broj kao i sistoličko dijastolni omjer. U bolesnika starijih od 50 godina liječnici obično obraćaju više pozornosti na sistolički broj. Kako ljudi stare, sistolna stopa se obično povećava kao rezultat nakupljanja plaka u arterijama i tendencije da se arterije s vremenom učvrste. Ako je sistolno-dijastolni omjer veći od 140-90, liječnik zna da pacijent može imati visoki krvni tlak. Ako mlađi bolesnik pokazuje visoki sistoličko omjer, liječnik može posumnjati da bi osnovno stanje moglo uzrokovati viši krvni tlak. Liječnik može ocijeniti bolesnika zbog defekta srčanog zaliska ili ga pitati imali ikakvih simptoma bolesti bubrega kako se krvni tlak može jako razlikovati od dana do dana ili u doba dana, često je potrebno više od jednog čitanja kako bi se postavila dijagnoza. Bolesnike s abnormalno niskim s istolno omjerom treba procijeniti za unutarnje krvarenje. Čirevi i ozljede najčešći su uzroci unutarnje krvarenja, kao i aneurizme, ili slabosti u zidovima krvnih žila, koje mogu uzrokovati unutarnje krvarenje ako se rasprsnu. Određene bolesti kao što su pankreatitis i divertikulitis također mogu uzrokovati unutarnje krvarenje. Čitanje krvnog tlaka pacijenta može pružiti liječniku informacije koje ukazuju na jedno od ovih stanja iako liječnik može mnogo naučiti od pacijentovog sistoličko-dijastolnog omjera, sam krvni tlak nije dovoljan za postavljanje dijagnoze. Liječnik će također poslušati pacijentovo srce, provjeriti njegov puls, poslušati njegovo disanje i postaviti pitanja o drugim mogućim simptomima. Ostali vitalni znakovi, kao što su temperatura i težina pacijenta, također će biti uključeni u liječničku procjenu.